Slika ispružene ruke logoraša Fikreta Alića 1992. godine obišla je svijet. Od tada ovo mjesto poznato je svjetskoj javnosti. Bilo na trećem stubu, onda tu smo s tim novinarima su došli sa one tamo strane, ovo je sve bilo u žici. Alić, čovjek iza žice, tada je imao 22 godine. Preživio je strahote nepojmljive za čovjeka koji živi u miru. Spasio se tako što je obukao žensku uniformu i pobjegao za Travnik. Mene su poslije te slike, nakon 3 dana počeo prozivati, ja sam već bio iznemogao, dobio sam trombozu stomaka, mene su braća ovdje nosala u dekama, ja se puno Trnopolje ne sjećam, poslije sam već bio na kraju ivice života, ja sam 10 dana proveo u komi u Travniku. Kroz logor je od 26. maja pa do kraja novembra 1992. godine prošlo 23.000 djece, žena i muškaraca. Podaci su Haškog tribunala. Među njima je i Sabiha Turkanović koja je bila u svim logorima na području Prijedora. Ovi dani kad nam dođu od maja, ne znam gdje sam. Drhtim od glave do pete zbog toga što se posjećam da sam danas mogla da budem koji oni svi ostali pod zemljom. Za ratne zločine u logoru Trnopolje osuđeni su nekadašnji učesnici civilnih, vojnih i policijskih struktura na području Prijedora Milomir Stakić, Radoslav Brđanin, Zoran Žigić i Duško Tadić. U ratnom periodu s područja ovog grada protjerano je oko 53.000 Bošnjaka i Hrvata. Povratak je počeo 1997. godine. Na svoja ognjišta vratilo se samo oko 8.000 ljudi. Mogu reći da je povratak trajao negdje do 2006. ili 2007. godine i da je tada sve stalo. Od 2007. do danas tendencija je odlaska mnogo veća nego povratka. Ljudi odlaze. Na ubijene logoraše kao i na patnje i stradanja preživjelih na ovom mjestu danas ne podsjeća ništa. Adaptacija društvenog doma je u toku, a školu koja je bila sastavni dio logora posjećuju nove generacije.